Poštovana publiko, dragi ljudi, uspjeli smo. Došli smo do kraja nadaleko prvog festivala održanog nakon svjetske epidemije, a nakon kojeg smo svi još življi i još zdraviji nego prije. Nema zaraženih, a svi pozitivni. Na kraju mogu zadovoljno ustvrditi da smo viziju prekrajanu do pred manje od mjesec dana strateški dobro posložili i uspješno premostivši sve izazove koji su se pojavili, realizirali jedan od tehnički najzahtjevnijih i programski najbogatijih festivalskih izdanja. Krenuli smo na Dan državnosti, na ponosnom Zrinu sa sjajnim ansamblom Acoustic Project. Usput smo održali i 14. Ars Organiciscije, a prošetali smo se sjajnim koncertnim izvedbama po predivnim lokacijama u Gori, Gornjem Viduševcu, Topuskom i konačno evo nas u našem dragom hrvatskom Čuntiću. Ovo selo su potkraj 17. stoljeća nakon oslobođenja od Turaka naselili katolici iz Bosne, predvođeni Franjevcima koji su došli sa Zrina iz samostana crkve Svete Marije Magdalene, a 1699. ovdje su započeli gradnju crkve koja je već 1702. posvećena, a u to vrijeme podignut je i samostan. Krajem 18. stoljeća župu od Franjevaca preuzima svjetovni kler, a 1936. se po želji nadbiskupa Alojzija Stepinca u Čuntić vraćaju Franjevci. Potkraj Drugog svjetskog rata opet su Franjevci napustili obnovljeni samostan i župu, a samostan je dijelom bio srušen u ratnim danima. 1967. Franjevci su ponovno preuzeli župu i obnovili samostan koji je u Domovinskom ratu 1991. godine spaljen, a 1992. godine miniran. 1995. godine fratar Petar Žagar vratio se u Čuntički samostan i nastanio u ruševinama te krenuo polako s čišćenjem i pripremom za obnovu. 2010. godine sisački biskup monsignor Vlado Košić posvetio je novo obnovljenu crkvu Svetog Antuna Padovanskog u Čuntiću. Danas će ovdje nastupiti gudački orkestar Acoustic Projecta i zatvoriti 6. Zrin festival koji se održao zahvaljujući Ministarstvu kulture Republike Hrvatske i pokroviteljici festivala doktorice znanosti Nini Obuljen-Koržinek, Sisačkoj biskupiji, Sisačko-moslavačkoj županiji, gradu Petrinji, čiji gradonačelnik gospodin Dumović je večeras s nama i zahvaljujem vam što je ovdje, turističkoj zajednici Petrinje, gradu Hrvatska Kostajnica, kao i općinama Dvor i Topusko. Hvala Bogu na svim našim starima koji nam u nasljeđe ostavivši ovu divnu zemlju i plodne tragove svog vremena, vječna i neprocjenjiva uporišta našeg identiteta i naše tradicije. Hvala vam tehničkom i dizajnerskom timu na odlično savladanom izazovu i iskreno dobroj volji. Hvala svim profesorima koji su pomogli izgraditi umjetnike koji su tako sjajno iznijeli sve ove programe, iako smo do pred mjesec dana svi još bili jako daleko jedni od drugih, na sigurnom. Hvala svim festivalskim prijateljima, sjajnim glazbenicima, na tako lijepoj radnoj atmosferi, na visokom profesionalizmu i istinskoj ljudskosti. Hvala nekadašnjim festivalskim gostima na pomoći u promociji. Hvala na razumijevanju i sjajnim glazbenicima čije planirane koncerte nismo bili u mogućnosti realizirati ove godine jer nas je zatekla neplanirana epidemija, ali stignemo do godine. Hvala našem festivalskom vinaru, vinariji Marinčić, na svakoj kapi radosti koju nam evo već godinama priušćuje. Hvala vama, vjerna publiko, svima vama, dragi ljudi, koji ste festival pratili u publici ili putem društvenih mreža, web stranica, YouTube kanala. Za vas postojimo. Vi ste motivacija i snaga ove priče. Pratite nas i dalje i preporučite nas ljudima koje volite. Do sljedećeg susreta na 7. Zrin festivalu, ako Bog da, uživajte u koncertu Acoustic Project Stringsa, a prije svega pozdravite naše umjetnike srdačnim pljeskom. Hvala.
jednom omiljeni drugi stavak iz Sorokočevićeve simfonije. Htio bih gospođo Valentini sa ovih predivnih 14 godina festivala, koncerata, psihoterapija zahvaliti iz sveg srca i nadam se da ćemo sljedećih godina